Uvijek, ali još prljavije. A što mislite? A mislim da bi se stranke trebale držati onoga što su jasno govorile ili barem signalizirale dosta jasno, ali zaboravi na to. Nije to poruka DP-u. Baš nije DP-u. DP će odlučiti sam šta hoće. To je njihovo. Ako će vam većinu doneti Plenković, kako će to izgledati s obzirom na to da je rekao da vi kao predsjednik za njega ne postojite više? On ima problem. Ako je tako, ne znam ko će mu dati mandat, čak i kad bi on bio taj. Ako bi bio, ali mislim da je on u ozbiljnom problemu u kojoj se sam uvalio. A vi ste odustali? I nas je uvalio jer ne smijemo zaboraviti slučaj Turudića, to nije bilo prije 100 godina. On je stvarno Hrvatskoj nasilio, baš je nasilio za državnog odvjetnika jednog krajnje sumnjivog, odnosno ne sumnjivog, vrlo jasnog tipa. Čovjeka koji je kao predsjednik županijskog suda održavao u socijalnom smislu bliske kontakte sa optuženim, to se ne smije raditi i tu je priči kraj. Prema tome, nije cijela ova galama iz brka i buka bila za ništa i nije bila slučajna. Nisam se ja slučajno nekom svojom, ne znam, ono ludom željom u nekom vrtlogu zanosa sad u to sve skupa uključio. To je bila ozbiljna situacija i opet bih napravio vjerojatno isto. A što ste dobili?